Slava i promocija knjige, a fra Martin Planinić je po meni jedan od najslužnijih ljudi da se razotkrije hercegovački slučaj, jer u istinu je to nešto što jako šteti i kršćanstvu i Hrvatskoj. Pa evo, šta znaš ti o tom slučaju i šta bi rekao najkraće, ali sve bitno što treba? U knjizi sam kazao na dugo i na široko, a najkraće bi bilo. U sukobu su bili vjera i zakon. Zakon jak si od vjere, tu je onaj prvi slučaj. A sad šta je ovdje bilo? Ovdje su prije bili Franjevci. Nitko nije bio tada dođu svjetovni svećenici. Međutim, Austrija koja je htjela ovo germanizirat, htjela je maknuti Franjevce u aut. I zato je sve sile uložila da Svetu stolicu potakne na to, da bi Sveta stolica to uradila. I nažalost, Sveta stolica je nasjela na austrijske trikove. Jeli? I tako se to dogodilo. Kojom srećom da su barem fratri 50 godina nakon pada Turske radili u slobodi kakvoj takvoj, ali katoličkoj. Bolje bi puno bilo sigurno za ovaj kraj, ali nažalost tako nije bilo. Zato bi ja zamolio da netko od povjesnika istraži ovu temu. Ili je dekret prvi, 1821. i dekret drugi, škodio ili je koristio svetoj katoličkoj vjeri. A hrvatskom narodu sigurno je štetio. Toliko bi samo kazao. Amen. Hvala ti lijepo.